Poštovane učenice i učenici, dobrodošli na video predavanje o poetici modernog romana. Predavanje je namijenjeno učenicima srednjih škola, a predavanje tumači značajke modernog romana, to jest romana koji nastaje od početka 20. stoljeća do 70. godina 20. stoljeća. Začetke takvog tipa romana nalazimo još u 19. stoljeću, koje je, na neki način, nulta točka u razvoju romana kao književne vrste. Predavanje pokušava rasvijetliti i odnos modernog romana prema zbilji u kojoj dominira pristup inzistiranja na pitanjima koja postavljaju prirodne znanosti. Roman je najveća epska forma koja čitatelju interpretatoru postavlja specifične zahtjeve. Službena povijest književnosti kaže da je moderni roman na ovaj ili onaj način nastao kao reakcija na realizam 19. stoljeća. Naime, epoha realizma sredinom 19. stoljeća osobito je važna u povijesti romana, jer tada roman po prvi put u povijesti književnosti postaje važnom književnom vrstom. Promatrajući i produkciju i recepciju romana, sredinom 19. stoljeća po prvi put u europskoj književnoj tradiciji roman postaje vrsta kojoj nema premca. Ta definitivna afirmacija romana do danas mu je u hijerarhiji književnih vrsta osigurala prvo mjesto, a u književnim krugovima postoji konsenzus o tome da se realizam smatra epohom od koje započinje razvoj romana kao književne vrste. Dakle, realizam možemo smatrati početnom točkom njegova razvoja. Realistički roman naziva se tradicionalnim romanom. Roman 19. stoljeća, to jest realistički ili tradicionalni roman, i roman 20. stoljeća, to jest moderni roman, uvelike se razlikuju načinom razvijanja fabule, ulogom pripovjedača, tipovima karakterizacije, odnosom prema vremenu, književnim tehnikama. Analizom prethodno navedenih elemenata može se pokazati kako se moderni roman i realistički roman uspostavljaju kao dva temeljno različita tipa književnog oblikovanja. Osim što se razlikuju strukturalnim elementima, nude i različitu sliku svijeta i života. Možemo se zapitati u čemu se razlikuje slika svijeta koju nudi moderni roman od one koju ostvaruje realistički roman. Profesor Milivoj Solar u knjizi Suvremena svjetska književnost nudi zanimljivu usporedbu. Predlaže da zamislimo skup ljudi koji o nečemu raspravljaju u nekoj prostoriji. Možemo se zapitati kako bi taj skup opisao realistički romanopisac, a kako pisac modernog romana. Realistički pripovjedač ulazi u prostoriju danju, promatra ljude, sluša o čemu govore, obuhvaća cjelinu prizora. Da bi mu opis uspio, on mora riješiti samo jedan problem. Mora odlučiti kako će opću sliku koju ima pred sobom istodobno izraziti u opisu koji mora, zbog prirode jezika, poštivati postupnost u iznošenju. Cjelokupna realistička poetika može se svesti na dobro poznatu misao prvog francuskog realističkog književnika Stendhala, naime, realisti smatraju kako je roman zrcalo stvarnosti. A kako zbilji pristupa moderni romanopisac? Pripovjedač moderne proze u prostoriju ulazi sa svjetiljkom. Cjelina prizora i opći smisao skupa izmiču njegovu pogledu. On ima samo vlastiti izvor svjetla, a ispred njega dvije su mogućnosti. Osvjetljavati dio po dio i opisivati što vidi, miješajući pri tome važno i nevažno, jer bitno od nebitnog može se razlučiti jedino u cjelini, ali cjelina je njemu nepoznata zato što je mračno, to jest cjelina mu je nevidljiva. Druga mogućnost koja preostaje modernom pripovjedaču jest zaustaviti svjetlo na jednom detalju i krajnje pomnom analizom pokušati nekako rekonstruirati cjelovit smisao koji opet izmiče njegovu shvaćanju, baš kao što cjelina izmiče njegovu pogledu. I u prvom i u drugom slučaju pripovjedač je osuđen na fragmente. U ovoj usporedbi izvor svjetla postao je presudnim činiteljem razlike između modernog romana i realističkog romana. Naši pripovjedači ne vide isto. Dakle,
Moderni romanopisac i realistički romanopisac ne vide isto. Na temelju usporedbe možemo zaključiti kako se suvremena književnost upravlja drugim svrhama nego tradicionalna književnost. A usporedba svjedoči o načinu kako čovjek nekog doba osvješćuje vlastiti položaj u svijetu i o tome kako pristupa izražavanju tog položaja. Možemo se zapitati kako realistički pisac doživljava čovjekov položaj, kako ga nastoji izraziti. Realistički pisac živi u vremenu naglog razvoja i uspona znanosti, ponajprije prirodnih znanosti. Dakle, nastajanje realističke koncepcije književnosti odvija se istodobno s naglim usponom prirodnih znanosti i jačanjem pozitivističke filozofije. On vjeruje u napredak i mogućnost znanstvene, objektivne spoznaje svijeta, te se i sam koristi novim znanstvenim spoznajama, nastojeći postati medicinar, sociolog, ekonomist, povjesničar i kroničar svoga vremena. Realistički teoretičari zahtijevaju od pisaca da prikazuju stvarnost na vjerodostojan način, objektivno i bez osobne pristranosti, a realistički pisac, otkrivajući suvremenu znanost, pokazuje neutaživu želju da jezičnim sredstvima modelira suvremenu svakodnevicu. Pri tome se koristi spoznajama i sociologije i prirodnih znanosti, anatomije, medicine, zoologije, koje su baš u ono vrijeme bile u naglu usponu. Osim s razvojem znanosti, pojava realizma često se dovodi u vezu i s usponom građanske klase. U to vrijeme cilj književnog stvaranja postaje spoznaja zakona društvenih odnosa. Književnost zadobiva funkciju spoznavanja ponajprije društveno-analitičku, a onda i kritičku. Realistički pisac polazi od pojedinačnih sudbina, ali nastoji oblikovati univerzalnu sliku nekog vremena, pa čak pokazuje i namjeru da se uopćavanjem pronikne u trajne crte ljudske egzistencije. S tim je zahtjevom u izravnoj vezi odgovor na pitanje zašto baš u realizmu roman postaje najvažnijom književnom vrstom. Promišljajući o književnim vrstama, shvaćamo da zadaću prikazivanja stvarnosti u književnosti najprikladnije može ispuniti roman svojim metodama opisivanja i pripovijedanja. Aleksandar Flaker u knjizi Stilske formacije tvrdi kako stilska formacija realizma razvija roman koji karakterizira težnja prema sveobuhvatnom modeliranju odnosa društva i pojedinca. Još od Aristotela i njegova pojma mimeze, u književnoj teoriji i filozofiji neprestano su se vodile rasprave o odnosu književnosti i zbilje, o mogućnosti da književnost prikaže zbilju onakvom kakva ona jest. A sada, u 19. stoljeću, možemo govoriti o ponovnom obnavljanju te doktrine. Osnovno je obilježje realističke poetike naglašavanje odnosa književnosti i zbilje. Temeljita i suptilna analiza modernih proznih tekstova u usporedbi s tekstovima realističke književnosti već je podavno obavljena na mnogim primjerima. I to je dovelo do vrijednih sinteza te utvrđivanja konvencija koje su razvili i realistički i moderni roman. Realistički pripovjedač najčešće je objektivan, iskazan glasom u trećem licu i nenazočan u radnji. Fabula realističkog romana slijedi kronološki red zbivanja, a događaji su međusobno povezani čvrstim uzročno-posljedičnim vezama. Motivacija likova proizlazi iz njihovih karaktera, te sklopa socijalnih okolnosti u kojima djeluju. Ta se motivacija stoga obično naziva socijalno-psihološkom. Tradicionalna struktura romana doživljava u 20. stoljeću korijenite promjene. Moderno prozno oblikovanje vrši destrukciju konvencija realističkog romana, pa moderni roman možemo nazvati romanom dezintegracije realizma. Destrukcija pogađa sve strukturalne elemente, i fabulu, i likove, i vrijeme, i naraciju. Moderni se roman, prema Solorovoj teoriji književnosti, može shvatiti kao svjesno i namjerno odustajanje od onih konvencija koje karakteriziraju realistički roman. Također,
Prema Solarovoj teoriji književnosti razlikujemo moderne romane oblikovane kao niz neprekinutih asocijacija jedne ili nekoliko ličnosti, to je roman Struje svijesti, i romane koji objedinjuju tradicionalnu romanesknu tehniku sa znanstvenom ili filozofskom problematikom. Takve romane nazivamo romanima esejima. U modernom romanu težište je na liku, a ne na događaju koji se dogodio. Time se otkriva unutarnji čovjekov svijet. Vrijeme je psihološko, odnosno subjektivno. Radnja nema uzročno-posljedičnu vezu, a fabula u potpunosti nestaje ili slabi. Teme modernog romana su psihološke. Likovi često tragaju za smislom života, razmišljaju o sebi i postavljaju si pitanje o smislu cijeloga svijeta. Pripovijedanje se vrši u prvom licu jednine, a pripovjedač je subjektivan i nepouzdan. Moderni roman izvršio je destrukciju svih strukturalnih elemenata tradicionalnog romana. Zrcalo je razbijeno. Cjelovita slika svijeta više nije moguća. Ostali su samo fragmenti, samo krhotine od kojih više ne možemo rekonstruirati cjelinu, jer nam ona nije poznata. Smisao nam izmiče. Kako bi se odgovorilo zašto je tomu tako, moderni se roman i slika svijeta koju on nudi mora uklopiti u sliku vremena u kojemu nastaje. Na različite načine kod većine pisaca modernog romana prikazan svijet bez smisla i neke više svrhe, u kojem je čovjek stranac, a iz kojeg nema, ili se bar čini da nema, izlaza. Valjda ne postoji ni jedno doba kada je više truda uloženo u istraživanje u prirodnim pa i ostalim znanostima, a opća ideja vremena jest ideal znanstvenosti, što znači da moderni čovjek golemo povjerenje daje matematici, fizici i ostalim prirodnim znanostima koje žele svijet pojmiti i objasniti činjenično. Spoznaje do kojih dolaze prirodne znanosti polaze od pitanja kako sve jest. Takva spoznaja nije objašnjenje, nego samo opisivanje i utvrđivanje činjenica. U takvu se opisivanju svijeta ne pita zašto je sve takvo kakvo jest, a bez cilja, bez smisla, bez pitanja zašto, nema nikakvog napretka čovječanstva. Spoznaja u prirodnim znanostima jest spoznaja prirode pomoću koje ljudi postaju vlasnici i gospodari prirode. To je spoznaja koja donosi u prvom redu materijalnu korist. Tako da svijet postaje svijet pukih činjenica i predmeta koji moraju imati praktičnu svrhu. To je svijet u kojem je krajnja svrha suvremeno proizvodno potrošačko društvo, a čovjek se pretvorio u dvostruko biće, radnika i potrošača. Posve je jasno koju namjeru iskazuje vrijeme u kojem živimo. Sve je pretvoreno u koristan, dakle, neslobodan rad. Čovjek je uvučen u vrtlog tog proizvodno-potrošačkog odnosa. On proizvodi i troši. On živi tako da svoju egzistenciju upotrebljava samo kao sredstvo za održanje egzistencije. I tako podnosi ovaj svijet kao nešto samo po sebi dobro i samo po sebi razumljivo. Budući da prihvaća svijet onakvim kakav jest, to jest, čini mu se da je samo po sebi razumljivo da je svijet takav kakav jest, čovjek postaje stvar, kao i svaka druga stvar na tom svijetu. Napredak znanosti i mogućnost osvajanja Marsa i ostalih svemirskih prostranstava daje čovjeku iluziju moći i vlasti nad prirodom, dok je on u vlasti neprekinutog kruga proizvodnje i potrošnje. Ono što čovjeka čini čovjekom jest osmišljavanje svijeta, i to ne zbog ekonomskih, praktičnih razloga. Ako čovjeka shvatimo kao stvaralačko biće kojemu njegova egzistencija služi za provođenje humanog, smislenog svijeta, onda možemo i zaključiti kako se u postojećem svijetu čovjek otuđuje od svoje stvaralačke biti
jer svoju egzistenciju upotrebljava samo kao sredstvo za održanje egzistencije. Moderni roman koncentrira se na dva pitanja. Na pitanje smisla života i na problem kako treba pisati, na koji način treba pisati. Pitanje smisla života u modernom romanu sužava se na besmisao, čovjekovu tjeskobu i otuđenost. Književnost postaje slična filozofiji koja se bavi istim tim problemima, pa se u književnom obliku izlažu filozofske ideje. Najpoznatiji takvi pisci su Jean-Paul Sartre i Albert Camus. Moderni roman, dakle, prihvatio se kritike svijeta i vremena te na različite načine pokušava osvijetliti neljudskost i besmisao s kojim je čovjek suočen. Moderni roman funkcionira tako što se događa iz vanjskoga svijeta sele u svijest lika. U modernom romanu, kao što smo već rekli, nema cjelovitosti. Realističko je zrcalo razbijeno, a lik je podjednako neobjašnjiv i sebi i drugima. Joyceov roman Struje svijesti Ulix najbolji je znak krize vremena. Kada je James Joyce sadržajem svojega romana učinio sve najnevažnije sitnice ljudskog života i sva najjezivija unutarnja promišljanja pojedinih likova, naš je život prikazao kao prazno i isprazno događanje lišeno svakog smisla. S druge strane, u skladu s vremenom i onime što se događa razvojem znanosti u 20. stoljeću, i književnost postaje sve stručnija. Ona se sve više zatvara i povlači u samu sebe, naglašavajući autonomiju književnosti. Otišlo se u rubne, radikalne fenomene, igre oblicima i jezikom, kako bi se pokazala specifičnost književnosti. Ulix, na primjer, nema interpunkciju. I naravno da književni tekst na takav način postaje otežala forma i o njemu može govoriti samo stručnjak, povjesničar ili teoretičar književnosti. Pitanje je li moderni roman uspostavio elitističko shvaćanje književnosti sasvim je legitimno. A što je s čitateljima? Čitatelji žive u svijetu proizvodnje potrošnje i kao što se pasivno odnose prema svijetu u kojem žive i ne propituju ga, tako i prihvaćaju samo onu literaturu koja omogućuje pasivnost, dakle, onu koja ih zabavlja. Čitatelji kažu kako nemaju vremena za literaturu koja postavlja pitanja i zahtjeva intelektualni napor. Što se dogodilo s tim vremenom u kojemu nema vremena ni za što? I što je to što je progutalo i zauzelo sve vrijeme, tako da slobodnog vremena uopće nema? Nemamo vremena pitati se ima li nam život smisla. Nećemo misliti jer hoćemo se odmoriti. Dosta nam je problema na poslu. Nema vremena za postavljanje pitanja, nema vremena za čitanje, nema vremena za filozofiranje, nema vremena za umjetnost jer vrijeme leti i ispunjeno je radom. Moramo trčati kako bismo ostali na istom mjestu. Slobodno vrijeme postaje zapravo prazno vrijeme, vrijeme kada se ne radi. Ono se troši u pasivnoj zabavi, ono se ubija kada ga ima previše. Moderni je roman i kritika i negacija vremena. Nastojeći pokazati kako nije baš sve u najboljem redu sa svijetom, možemo ga shvatiti kao da pred nas postavlja zahtjev za promjenom. Stvarati umjetničko djelo sve je teže, jer neprekidno ustrajavanje u kritiziranju zbilje i vremena ne vodi računa o zahtjevima publike, a pisac bi, želi li biti ekonomski neovisan, publiku ipak morao imati. U vremenu koje od početka 20. stoljeća pa na ovamo postaje sve brže, ne bi bilo loše prestati s tom žurbom življenja, pa postaviti pitanje smisla cjelokupnog zbivanja. Poštovani učenici, ako znate odgovoriti na pitanje zašto je zrcalo u modernom romanu razbijeno, to bi samo po sebi bila velika stvar.